naroda neposredno upravnom odboru, pa može se reći preko upravnog odbora prema programskom dijelu, preko generalnog direktora. Šta je to možda, gdje se nešto ispušta, gdje nije dobro, gdje je se otišlo previše na jednu stranu? Jo? Dobro, ono razmišljanje i tvrdnja stoji kako federalna televizija zaista nije pod kontrolom vlasti, ali previše je glasova sa svih strana koji otprilike tvrde isto da je makar informativni program kao najvažniji program i najutjecajniji u jednom javnom servisu vrlo naklonjen SDP-u. Mnogi su spremni nazvati taj program SDP-u, a ne program javnog servisa. Gledajte, što se mene tiče. A to je gotovo unisono razmišljanje. Da, gledajte, to je moralo doći i do predsjednika upravnog odbora. Pa naravno, pa mislim, ja sam, imam svoje mišljenje. Ja kad sjedimo uz kavicu ili kad sjedimo kući ili uz pivo, pa pričamo, imam ja svoje mišljenje. Međutim, što se mene tiče, to nije naklonjeno sigurno. Ni jednoj stranci, a pogotovo, mislim, ne vidim razloga zašto bi bilo SDP-u ili bilo kojoj stranci. Ne bi nikoga branio, niti protežirao, niti... Međutim, jedna od funkcija javnog servisa je da bude kritika prema vlasti i da bude taj neki korektiv vlasti. E sad, ako se nekad malo previše kritizira, pa se možda pomisli... Moje mišljenje je tako. Ja želim tako misliti da je to. Ne bi želio da se dokaže, recimo, da se naklonjeno nekome s namjerom. To zaista ne bi mi bilo drago. Igor Soldo, predsjednik Upravnog odbora Radio Televizije Federacije, gost večerašnjeg izdanja emisije Dobar loš zao. Pitanje za vas, cijenjeni gledatelji, u rubrici čiji je sponsor Pepsi, on vas i daruje na koncu emisije ovaj put jednim lijepim paketom 7-Upa, savršeno za osvježenje u vrućim ljetnim danima i večerima. Zastupa li RTV Federacije interese svih naroda na jednaki način? Nazovite, zapravo pošaljite SMS poruku s mogućim odgovorima ROC da ili ROC ne na broj 091-410-701. Evo, trenutačno vidite kakvi su rezultati. Na koncu emisije imat ćemo i onaj finalni rezultat i jasno nekoga od vas nagraditi. Požurite, sudjelujte, anketa će biti vjerodostojnija. Vrijeme za prvi blok reklama. Kupujte dobro, kupujte provjereno. Garancija o podrijetlu i pređenim kilometrima. Garancija 6 mjeseci na motor i mjenjač. Svjetski priznati kvalitet. ISO 9001-2000. Autosalon Kramar. Ljubuški. Telefon 039-830-000. Mobitel 063-941-000 i 063-714-000. Autosalon Kramar. www.askramar.com. Postanite član asocijacije Automoto klubova u Bosni i Hercegovini, vaš pouzdani partner na prometnicama BiH. S nama vozač nikada nije sam i bez pomoći. Ne oklijevajte i odmah uzmite našu člansku iskaznicu i osigurajte si vrhunsku uslugu pomoći na cesti. Birajte između nekoliko paketa usluga, ovisno o vašim potrebama. Studente, umirovljenike i invalide očekuje popust na cijenu članarine od 20%. Više informacija o cijenama usluga i pogodnostima pronađite na našoj web stranici www.aamkbih.ba ili nazovite na broj telefona 036 331 992. Vaš pouzdani partner, asocijacija Automoto klubova u Bosni i Hercegovini. Izaberite policu s kojom ste uvijek sigurni. Osigurajte svoje vozilo, svoju imovinu, život i zdravlje. BSO, to je to. Tvrtka AutoHerc uvela je recesijski popust cijena karata. Iskoristite ga na našoj svakodnevnoj liniji Mostar-Zagreb, polazak iz Mostara u 20, Širokog u 20:30, a Posušja u 21 sat. Svakodnevnoj liniji Čapljina-Zagreb s polaskom iz Čapljine u 19:30, preko Čitluka, Međugorja, Ljubuškog i Gruda. Liniji Čapljina-Mostar-Beč koja prometuje 3 puta tjedno, nedjeljom, utorkom i četvrtkom. Polazak iz Čapljine 5:30,
minuta, iz Mostara 6 sati i 30 minuta, te na sezonskoj liniji Mostar Split, polazak iz Mostara u 9 sati. Posjetite i našu Autoherc agenciju na adresi Splitska 22 u Mostaru. Agencija organizira odlazak na more srijedom, subotom i nedjeljom iz Mostara, Gruda, Ljubuškog i Čapljine za Bašku Vodu. Cijena povratne karte 10 konvertibilnih maraka. Nastavljamo dalje. Ovo izdanje Miše Dobar Lož za Igor Soldo, predsjednik upravnog odbora Radio Televizije Federacije, jasno i dalje tu. Pitanje za vas, i dalje zastupa li RTV Federacije interes svih naroda na jednak način samopozičanja radi? 091-410-701, broj na koji možete slati vaše SMS poruke, roc da ili roc ne, i čeka vas lijepa nagrada Pepsija na koncu emisije. Igor, ovo je zapravo nakon ovih godinu dana prvo malo duže, malo jače pojavljivanje u medijima, jednosatni program je nešto drugo od kratkih izjava ili sudjelovanja na nekim tiskovnim konferencijama gdje je bilo svakakvih upita. Evo, ja sam upamtio prije nekoliko mjeseci onaj istup u parlamentu, čini mi se, kada je bilo riječi o poslovanju ranijih godina koje zapravo nemaju veze sa upravnim odborom. Spominju se ogromna dugovanja i naslijeđeni problemi s kojima se u koštac trebaju uhvatiti ljudi iz aktualnog upravnog odbora. Pa jeste, i drago mi je što smo dogovorili ovu emisiju, jer u sat vremena se ipak može dovoljno toga i pojasniti. Upravo tako, bilo je nekih upita, međutim kasnije sam, ukratko morao sam se braniti, pa sam kasnije sam to malo amortizirao jer sam ljudima pojasnio da smo došli tek u 7. mjesecu 2009. i da ne možemo objašnjavati od 2008. nikakvo poslovanje, niti znamo o čemu se radi. Prošla je godina i sad sam... Parlament nije prihvatio to izvješće. Parlament nije prihvatio za 2008. Šta će dalje biti, ne znam. Ja se nisam ni raspitivao. Oni su rekli da to više nije problem upravnog odbora, da to sad problem parlamenta i drugih službi koje su za to nadležne. Gledajte, što se tiče poslovanja, ja mogu pričati o 2009. Mislim, bilo bi realno pričati samo ovih zadnjih 6 mjeseci 2009. Međutim, izvješće se pravi za godinu, ne pravi se za 6 mjeseci, drugih 6 mjeseci. Činjenica je da je Federalna radio televizija opterećena velikim dugovanjima. Pa, gledajte. Mislim, velika je kad su nestabilni izvori prihoda i kad su oni jednostavno ne mogu upratiti. To je to, gledajte. Da budemo na ti, evo da. Da pređemo. Ima dosta potraživanja, obaveza. Federalna radio televizija ima dosta obaveza. U bilansu stanja je to negdje pa mislim oko 20 milijuna. Međutim, nisu to sve dugovi. To su sve i za neke, ima tu i za programe, i za poreze, i obveze reprogramiranih koje se plaćaju i tako dalje. Ako uzmete bilans stanja 31.12.2009. na taj dan postoje neke obveze za plaće koje se isplaćuju 25.1. i tako, ima tu dosta. Ali radi se o cifri, operira se s preko 20 milijuna. Pa, potraživanja su 20 milijuna, je sad. U tih 20 milijuna su i nešto za što vas tuži BHRT, što je rezervirano. Recimo tuže za 8-9 milijuna, ne znam točno, oni stalno spominju neke druge cifre. I ti porezi i doprinosi, kažem, tako da to nije baš realna slika. Međutim, dugovanja ima zaista dosta obaveza, zaista ima puno. Tako da kad smo došli, morali smo odmah mijenjati smjer onaj kojim su išli naši prethodnici. Zaista, morali smo odmah promijeniti način rada. Ne bi želio reći nikoga, ja ne optužujem bez dokaza. Međutim, što se treba mijenjati, što konkretno nije bilo sve, dobro? Gledajte, sve se treba mijenjati, jer ako napravite tolike obaveze u iznosu 20 milijuna, pa mislim, nešto nije u redu. To je sad, bivši menadžment. Pa, bivši menadžment, upravni odbor, ne znam, ne mogu ja sad reći točno o čemu se radi, međutim, gledajte, za pohvale smo svi trebamo dobiti pohvalu ako je nešto u redu, svi trebamo dobiti pokudu ako nešto nije u redu, jer mislim da svi rade, jel, 400